Nalazimo se u Erdutu, u destileriji obitelji Zorić. S nama je Dinko Zorić, voditelj ove, uvjetno rečeno, male destilerije. Dinko, recite nam, evo, kada i kako ste nabavili, montirali i evo, pustili u pogon ovu napravu za destiliranje. Dobro, pa evo, prije 3 godine smo prvi put krenuli u ovaj posao. Od projektiranja, narudžbe i isporuke kazana je prošlo prilike 1,5 do 2 godine i znači već 1 godinu dana proizvodimo rakije. Hoćemo. Evo, gdje ste ovaj kazan nabavili, ovo postrojenje, tako da kažemo, i sve koje vrste voća prerađujete prvenstveno u domaće prirodne rakije? Da, tako je, samo čista voćna rakija. Kazan smo naručili u Njemačkoj od firme Miller. Oni su jedni od najvećih proizvođača kazana. Ima samo 3 proizvođača kazana koji su ozbiljni. Odlučili smo se za njih jer imaju nekoliko patentiranih stvari za podizanje kvalitete voćnih rakija. I proces je bio više nego ugodan i relativno brzo naspram što smo planirali. Evo, koliko je zapremina ovog kazana i koliki je kapacitet za proizvodnju, odnosno destiliranje rakije? Maksimalan kapacitet je 250 litara, najefikasniji je 200 do 220 litara. Godišnje, ako se radi kombinacija struje i drva za loženje, može se napraviti do 10-15 tisuća litara rakije, s tim da se ova rakija izlazi 80%, a kasnije se razrijeđuje na željenu jačinu. Evo, kako on funkcionira, do koje temperature treba dostići radnu temperaturu i evo, što se trenutno ovdje prerađuje u ovom kazanu? Ovako, trenutno pečemo jabuku za naše potrebe. Grijemo pomoću struje i drva. Drva se koriste za podizanje radne temperature, a struja se koristi za održavanje kontinuiteta destilacije. Treba otprilike sat vremena da bi se dosegla radna temperatura, 1,5 do 2 da završi destilacija. Temperatura cijelog kazana je oko 110 stupnjeva. Postepeno raste, pada, ovisno šta se kasnije radi. Koja vrsta rakije, koja kvaliteta rakije, ovisi o vrsti voća, jel se koristi rakija za proizvodnju likera ili za konzumaciju. Evo, kakva je bila ova godina što se tiče jabuke u ovom erdutskom kraju? Loša, imali smo 2 puta mraz i 2 puta tuču i više manje svu jabuku koju smo proizveli ide u proizvodnju rakije. Neće ništa ići u prodaju kao konzumna jabuka. Koliko otprilike procjenjujete da ćete imati od ovogodišnjeg uroda rakije i kako će ići s plasmanom, pogotovo u ovo doba epidemije korona virusa? Pa, rakije ćemo imati otprilike oko 1000 litara jabuke, a za plasman ćemo vidjeti. Jabuka je onako ide više van i za likera, a sada ne znamo kako će zbog korone i svega to završiti. Kod nas slabo se pije jabuka, ali vani sve ode van, sve ode u Austriju i Njemačku. Dinko, evo, vi ste zapravo nastavili obiteljsku tradiciju bavljenja voćarstvom, odnosno ovo je, da kažemo, produžena grana prerada, destiliranje voćnih rakija. Kako ste uspjeli zatvoriti financijsku konstrukciju što se tiče tog obiteljskog lanca nastavka proizvodnje i kako ste, evo, dograđivali ili dokupljivali svoju opremu? Evo, ovdje prema vidimo i moderne ove inox bačve, kako je to išlo? Pa, prvo je bilo naručiti kazan i dok on se napravi, izgradili smo prostoriju u kojoj sada stojimo i čisto samo za njegovo skladištenje i onda smo pomalo išli, kupovali nešto sitno opreme i onda smo se prijavili na europske fondove gdje smo dobili, nepovratno dobili 50.000 eura za inox tankove i opremu za flaširanje i etiketiranje.
koliko imate zapremine, koliko imate mogućnosti spremanja ovih destilata od voća? Sve ukupno zapremljene tankova imamo oko 30.000 litara. Za sad više nego dovoljno, a za u buduće po potrebi ima mjesta za širenje u također novom podrumu kojeg smo napravili. Evo, otićemo malo i do podruma pa ćemo vidjeti kada ste njega evo, zaključili, završili. Da li planirate još nešto zaokružiti ovu cjelokupnu proizvodnju ili je to uglavnom to? Ove godine smo završili podrum i sobu za fermentaciju. Još ima sitnica oko toga za napraviti, ali za sad je to. U planu je još jedan mali hangar pored, gdje bi se čisto kao radni prostor, prljavi radni prostor, da se može i preko zime i tokom lošeg vremena raditi i obrađivati voće. Evo, nakon destilerije nalazimo se u novom podrumu obitelji Zorić u Erdutu. Dinko, recite, evo, kada ste izgradili ovaj, možemo reći, reprezentativan podrum ovdje u sklopu vašeg ovog, da kažemo, malog pogona prerade voća destilerije u voćne rakije? Pa evo, prošle godine, 2019. smo počeli sa gradnjom, ove godine smo završili. Podrum je 150 kvadrata, za naše potrebe za rakiju više nego dovoljno. Trenutno se nalazi deset tankova inoksa od 1200 litara i 15 tankova od 620 litara, sve u svrhu proizvodnje rakije. Podrum i prostorije iznad podruma koje služe za preradu voća i fermentaciju i soba za etiketiranje i flaširanje. Sve smo to prijavili na fondove Europske unije i dobili smo 70% nazad novaca. Evo, kada će se početi ovdje spremati evo gotovi voćni proizvodi i prerađevine, odnosno voćne rakije? Evo, i ponovite koliko je recimo kapacitet ovdje za spremiti, koliko planirate eto zadržavati ovdje za prije daljnje distribucije? Pa evo, pomalo je sve krenulo, punimo redom tankove. Trenutno kapacitet je 20.000 litara plus ostatak što nam nije stiglo ili je u procesu dolaska ovdje. U vrijeme korona krize i problema sa plasmanom, jel, u cijeloj Europi praktički gotovo je lockdown što se tiče ugostiteljske turističke ponude. Relativno loša sezona je i za nama prošlo ljeto na hrvatskom priobalju. Ovakvi spremnici sada još više dobro dođu za pohranjivanje eventualnih nekih proizvoda koji se ne mogu odmah plasirati na domaće ili na inozemno tržište. Pa tako je. Teško je sada malo to sve i prodati i plasirati, ali tu nas izvlači internet i web shopovi koji su trenutno jedini izvor prihoda. Evo, ovo je mali, ali intenzivan, da kažemo, pogon destilerija. Osim vas, Dinko, ko je sve angažiran i kako ste se obiteljski organizirali da to sve i dalje funkcionira unatoč ovim složenim gospodarskim pa i agrarnim uvjetima također? Pa, ja i supruga vodimo i radimo ovo sve. Prvenstveno, ja radim cijelu fizikaliju. Supruga se bavi prodajom i plasmanom, a ja se bavim proizvodnjom rakije. Evo, nastavljate, kažemo, obiteljski posao voćarstva, uzgoja voća. Vi ste otišli jedan veliki, veliki korak, da kažemo više koraka, dalje i unaprijed. Tako je. Čini mi se u pravi trenutak da smo odlučili napraviti destileriju zbog ogromnog viška voća u istočnoj Slavoniji i općenito u Hrvatskoj. Mi smo još otišli malo dalje, posadili smo nove nasade dunja i ove godine smo prvi rod ubrali i kreće proizvodnja i rakije od dunja.
Evo, za ovu godinu, obzirom na specifične uvjete, kao što ste rekli, nekoliko mrazeva, nekoliko tuča na ovom području, erdutskom, vinorodnom području, ali ove godine znamo da je podbacilo koštuničavo voće, pogotovo znači, breskve, kajsije, kako su se ove ostale kulture držale, spomenuli ste jabuke, kako evo, ove godine bilo sa ostalim, sa kruškama, dunjama, sa šljivama? Pa na našem području je dosta sve stradalo. Tako da sav višak koji smo morali zbog proizvodnje nabaviti smo iz nekih drugih krajeva dovozili i kupovali. Ova godina nije baš dobra za voćarsku proizvodnju, ali proizvodnja grožđa i vina je na puno boljoj razini nego prošle godine. Za koliko godina očekujete da će se sve ove investicije unatoč korona krizi i svemu, za koliko će se ove vaše investicije, povukli se znatno sredstava iz raspoloživih EU fondova, kada će se to sve isplatiti i kada će nekoj budućnosti bliskoj početi davati zaradu konkretno? Sva sreća na fondovima iz EU, bez njih ne znamo kako bi financijski to sve završilo, jer sve je skupo, sve je profesionalno, sve puno novaca košta, a ovako uz njihovo sufinanciranje, mislim kroz jedno, dvije, tri godine da bi mogli isplatiti ono što nas je najviše koštalo.